nezakone na štetu svojih građana i Republike Hrvatske. Uzimaju provizije i trguju interesom. Služe se vječito istim rečenicama koje ne znače ništa, a koriste se svugdje. Nove standarde u politici prvenstveno vođenja ovoga grada. Moj čitav život i moje javno djelovanje u Domovinskom ratu i poslije njega govore u prilog tome. Imenovati pročelnike upravnih odjela, ravnatelje gradskih tvrtki i ustanova, direktore gradskih poduzeća, isključivo putem javnih natječaja preko povjerenstva sačinjenog od stručnjaka iz područja gospodarstva, poduzetništva, obrazovanja, kulture i sporta, komunalne infrastrukture i usluga, dizati kvalitetu života i izvan centra grada. Učinit ću sve što je potrebno da stvorimo uvjete življenja u našem gradu dostojne svakog čovjeka, a naročito za naše mlade. Osobnim primjerom i svojih suradnika izvlačio ono najbolje. Zajedno smo postizali odlične rezultate. Želim napraviti Sisak po mjeri svih nas. Moj životopis govori da sam čovjek za velike izazove i onaj koji nudi prava rješenja.